Pozdrav svima, radimo novi zadatak. Napiši u obliku proizvoda sledeće binome. Dakle, s obzirom da ovdje imamo nešto na kvadrat minus nešto na kvadrat, dakle u pitanju je razlika kvadrata. Formula za razliku kvadrata jeste da kad imamo nešto na kvadrat, to ćemo obeležiti kao prvi na kvadrat minus drugi na kvadrat, onda to drugačije možemo zapisati kao prvi minus drugi, pa isto to, samo prvi plus drugi. Dakle, ovdje između je puta. S obzirom da ovdje imamo 4 na kvadrat minus x na kvadrat, dakle mi već imamo te kvadrate, dakle samo uzmemo i bez kvadrata zapišemo 4 minus x, pa puta isto to, samo u plusu, 4 plus x. Dakle, ovako smo rastavili ovo na činioce, odnosno zapisali smo u obliku proizvoda. Idemo na sljedeći primjer. Ovdje imamo y na kvadrat minus 49. Ovaj drugi nije kvadrat, dakle ovo je ceo broj, tako da ćemo pokušati da 49 zapišemo kao nešto na kvadrat. Dakle, 49 je u stvari 7 na kvadrat, tako da ću imati u stvari y na kvadrat minus 7 na kvadrat. I sad kad imam nešto na kvadrat minus nešto na kvadrat, to je razlika kvadrata, pa koristim formulu prvi minus drugi, y minus 7 puta prvi plus drugi, y plus 7. Sljedeći primjer, 1 minus x na kvadrat. Jedinicu uvijek možete zapisati na bilo koji stepen, jer jedinica na bilo koji stepen je uvijek 1. Tako da ću ovo zapisati kao 1 na kvadrat minus x na kvadrat. I imat ću 1 minus x puta 1 plus x. Sljedeći primjer, 81 minus 25x na kvadrat. Sad ovdje jedino nam je ovo x na kvadrat, ali to nam ništa ne znači zato što ni 25 ni 81 nije zapisano u obliku kvadrata. 81 je u stvari 9 na kvadrat, pa ću zapisati 9 na kvadrat minus 25 je u stvari 5 na kvadrat i s obzirom da imamo x, to ćemo zapisati kao 5x pa sve na kvadrat. Dakle, 5x pa sve na kvadrat kad kvadriramo i u stvari 25x na kvadrat, dakle samo smo ga drugačije zapisali. I sad, pošto smo dobili razliku kvadrata, zapisujemo ovo kao 9 minus 5x puta 9 plus 5x. Sljedeći primjer, 4 kroz 25x na kvadrat minus 1 šestnestina. Dakle, razlomak ovaj 4 kroz 25 mi možemo drugačije zapisati kao 2 petine pa sve na kvadrat. S obzirom da je ovo x na kvadrat, ja ću x staviti u okviru zagrade pa izvan ću staviti kvadrat. Minus 1 šestnestina, u stvari 1 četvrtina pa na kvadrat. I dobili smo razliku kvadrata i to će biti 2 petine x minus 1 četvrtina puta 2 petine x plus 1 četvrtina. Sljedeći primjer, ovdje imamo 64 a na kvadrat b na kvadrat minus 100 c na kvadrat. Dakle, opet moramo malo da radimo, s obzirom da ovo 64 i 100 nije zapisano u obliku kvadrata. 64 je u stvari 8 na kvadrat, pa ćemo dodati ovo a i b i sve u zagradi staviti pa na kvadrat. Minus, ovdje ćemo imati 10 na kvadrat i dodamo c na, pa sve u zagradi na kvadrat. I to će biti jednako u stvari 8ab minus 10c puta 8ab plus 10c. Sljedeći primjer, ovdje imamo decimalne brojeve, također ovo 0,36 nije zapisano u obliku kvadrata, pa ćemo to u stvari zapisati kao 0,6 pa na kvadrat. S obzirom da je x na kvadrat, stavit ću x, pa ću u zagradi staviti sve na kvadrat. Minus, ovdje imamo 0,01, a on se dobija kao 0,1 na kvadrat, pa ću to zapisati kao 0,1y, pa sve na kvadrat. I to je u stvari 0,6x minus 0,1y puta, dakle isto ovo, samo u plusu. Sljedeći primjer, 9x na četvrti minus 2,25. Dakle, ovdje ništa nije zapisano na obliku
u obliku kvadrata, pa ćemo morati da malo promenimo njihov oblik. Dakle, 9 je u stvari 3 na kvadrat, a x na četvrti ja mogu da zapišem kao x na kvadrat, pa sve na kvadrat. Dakle, ovako imam 3 na kvadrat, to je 9, a x na kvadrat pa na kvadrat je x na četvrti. Minus 2,25, mi znamo da je 15 puta 15, 225, tako da će ovo biti 1,5 pa na kvadrat. I sad kad imamo ovako zapisano, dakle to će biti 3x na kvadrat minus 1,5, 3x na kvadrat plus 1,5. U sledećem primjeru imamo x na četvrti minus y na četvrti. Dakle, x na četvrti, gore smo imali, možemo zapisati kao x na kvadrat pa na kvadrat. Isto tako y na četvrti će biti y na kvadrat pa na kvadrat. Dakle, ovako kad imate u zagradi stepen pa još jedan stepen, onda se ti stepeni množe i onda je ovo 2 puta 2, 4. I sad imamo razliku kvadrata, pa ćemo imati x na kvadrat minus y na kvadrat i isto to samo zbir, dakle x na kvadrat plus y na kvadrat. I sad kad mi pogledamo, mi vidimo da u ovom prvom delu mi u stvari imamo još jednu razliku kvadrata, pa ćemo i to razložiti. Dakle, imat ćemo x minus y, x plus y, dakle to je ovo, i samo dodamo ovaj zbir, x na kvadrat plus y na kvadrat, i to bi bilo rješenje ovog primjera. Dakle, ovdje smo dva puta radili razliku, jer smo ovdje imali x na četvrti i y na četvrti. Sad imamo x na četvrti minus 1, dakle, x na četvrti zapisujemo kao x na kvadrat, pa na kvadrat imamo minus 1, 1 možemo zapisati kao 1 na kvadrat. I onda ćemo imati x na kvadrat minus 1, dakle skida se samo ovaj 1 kvadrat, ovaj drugi ostaje, pa isto to, samo x na kvadrat plus 1. I sad kad pogledamo, ovdje imamo x na kvadrat minus 1, a mi znamo da 1 možemo opet napisati kao 1 na kvadrat, tako da i ovdje imamo još jednu razliku kvadrata. Dakle, skidamo ove kvadrate, pa će biti samo x minus 1, x plus 1, i ovaj deo koji je u zbiru, x na kvadrat plus 1, prepisujemo. I ovim smo rešili i ovaj primjer. Sve ovo nije teško, samo treba malo da se vežba da bi uspjeli uspješno da rešavate ove zadatke, jer će vam trebati za rastavljanje polinoma na činioce. To je to, pozdrav!